Ma kao motivacija. Evo, od sutra krećem s vježbanjem. Ili, ovo moje dijete nikako ne mogu natjerati da uči. Ili, joj, kako mi se ovo ne da raditi. I pritom je ovo ili pranje prozora, ili peglanje, ili neka profesionalna obveza koja se od nas očekuje. Poznato, sigurna sam da se svatko od nas našao u nekoj od ovih situacija u kojoj nam je energija niska, a očekivanja i zahtjevi i nas samih i naše okoline jako visoki. I tada kažemo da smo nemotivirani. S druge strane, kad opisujemo neke situacije riječima, vrijeme mi je tako brzo proletjelo kad sam to učila, ili iako mi je bilo teško, nisam odustajala i jako sam bila ponosna na sebe na kraju tog posla. Tada govorimo o visokoj motivaciji. O čemu se zapravo radi? Najkraće rečeno, motivacija je ono što nas potiče da se aktiviramo i pokušamo ispuniti neke svoje ciljeve. Bilo da je to zadovoljenje gladi kroz dobru porciju ćevapa, ili zadovoljenje potrebe za sigurnošću kroz gradnju kuće, ili želimo dobro izgledati pa idemo u obilazak trgovina i potragu za dobrim odjevnim komadom, ili želimo pripadati nekome i tražimo srodnu dušu kroz zavođenje osobe koja nam se sviđa. Motiv je sve ono što nas iznutra pobuđuje ili izvana privlači. To mogu biti urođene biološke potrebe i motivi poput potrebe za hranom, vodom, kisikom, snom i seksualne potrebe. No imamo i one stečene socijalne, to su one za druženjem, sigurnošću, dokazivanjem ili ostvarivanjem poslovnih ambicija. Procedura je vrlo jasna. Kad zadovoljimo motiv, uspostavi se ravnoteža i osjećamo se ugodno. Zatim se javi potreba za zadovoljenjem nekog novog motiva i tako se priča stalno ponavlja. Na putu do cilja možemo naići na različite zapreke, poput fizičkih, kao što su na primjer dugotrajni radovi na cesti na uobičajenom putu do posla. Ili mogu biti društvene, u koje spadaju zakonske ili vjerske zabrane, pa tako na primjer mlađi od 16 godina ne mogu biti vani bez pratnje odrasle osobe duže od 23 sata. Ili neke osobne zapreke poput nedovoljnih sposobnosti za željenu aktivnost. Na primjer, jako volite planinariti, a počeli ste imati probleme s koljenom. Ako je motivacija jaka, a zapreke nepremostive, javlja se izričita neugoda, nemir ili bijes, poznat kao frustracija. Motivi koji nas pokreću mogu dolaziti unutar nas samih i zovemo ih intrinzičnima. Vidljivi su kroz aktivnosti koje biramo, igre, hobije, čitanje ili kreativne aktivnosti i odnose se na sve ono zbog čega su te aktivnosti nagrađujuće same po sebi, zbog toga što se u tom procesu osjećamo dobro. Mogu nas pokretati i vanjski motivi koje zovemo ekstrinzičnima, poput boljeg radnog mjesta, dobre ocjene, zadovoljenih očekivanja roditelja, upisa na fakultet, stjecanje slave, novca, uspjeha ili nagrade i pohvale od strane drugih ljudi. O čemu ovisi koliko ćemo jako biti motivirani za nešto? Ovisi o snazi motiva. Što je veći motiv, cilj će nam biti važniji. Što sam gladnija, to ću intenzivnije tražiti hranu. Također, što je cilj atraktivniji, mi smo više motivirani. Ako nam se mladić ili djevojka više sviđaju, više ćemo se potruditi oko njih. Pokazalo se i da što smo bliža nekom cilju, to je veća motivacija. Zato nam se događa da što smo bliži kraju putovanja, jedva čekamo da završi. Što se tiče učenja u školi, učitelji često spominju nemotiviranost učenika kao velik problem. Pa tako često čujemo može, a neće. Pokazalo se da je motivacija često važnija za postizanje uspjeha nego naše bazične sposobnosti. Generalni pad interesa za učenje kod velikog broja djece primjećuje se da počinje u višim razredima osnovne škole te se nastavlja u srednjoj školi. Kako im možemo pomoći? Tako da ih usmjerimo na proces postizanja cilja, a ne na sam završni cilj. Vještine odgovornosti i ustrajnosti koje razvijamo prilikom učenja iznimno su važne, čak i ako pritom ne uspiju ispuniti neke ciljeve koje smo si zadali. A što je s motivacijom u radnom okruženju? Kako motivirati djelatnike? Prvo što nam pada na pamet je novac. Važno je da plaća odgovara uloženom trudu kako bi čovjek i dalje ostao motiviran. Ako ga platite premalo, pada i radna efikasnost. Znate onu izreku, ne možeš me tako malo platiti koliko ja malo mogu raditi. S druge strane, plaća treba osigurati čovjeku dostojanstvene životne uvjete. Ljudi su osjetljivi kad je njihov džep u pitanju. Zato je jako važno argumentirano obrazložiti zašto je netko nagrađen. Ali ne vodi svako povećanje plaće nužno i povećanju proizvodnosti. Neke zaposlenike više motivira status rada, imidž poduzeća, zaposlenje na neodređeno, pozitivno radno okruženje ili radno mjesto u neposrednoj blizini kuće.
ljudi će češće tražiti drugi posao zbog loših međuljudskih odnosa nego zbog visine plaće. Postoje ljudi koji su iznutra jako motivirani i dobrovoljno puno truda ulažu u posao. Takve ljude treba zadržati i posebno nagraditi. U doba pandemije često se radilo od kuće. Skraćeni radni tjedan ili manje sati dnevno može se ponuditi osobama koje žive dosta daleko od radnog mjesta ili imaju malu djecu. Ako njihov posao ne zahtjeva stalnu fizičku prisutnost, a imaju tehničke mogućnosti obavljati posao kod kuće, to je odlična motivirajuća mjera. Veća je motivacija u radnoj okolini gdje vladaju dobri međuljudski odnosi, gdje se poštuju zaposlenici i imaju osjećaj pravednosti, gdje im se daje veća sloboda u organiziranju posla i uključuje ih sa odlučivanjem. Menadžeri i voditelji ne smiju zaboraviti kako bi upravo oni svojim primjerom trebali svakodnevno predstavljati ono što žele vidjeti kod svojih zaposlenika. Ono što sigurno znamo je kako ne motivirati ljude. Danas znamo da kazne i prijetnje, pogotovo javno izrečene, imaju neželjeni učinak jer tada ljudi počinju osjećati neprijateljstvo prema šefovima i poslu i osjećaju se omalovaženo. Preporuča se da se kritika kaže obzirno u 4 oka bez nepotrebnih svjedoka. Bitno je iznijeti točan problem, kako se zbog toga osjeća onaj koji kritizira, navesti što sve nije dobro i posebno važno je konkretno navesti što se može promijeniti. Preporuka za šefove, hvaliti na javno, a upozoravati na propuste na samo. Kako sami sebe možemo motivirati? Natjerajte se započeti. Kažite sami sebi, radit ću samo 5 minuta i onda mogu prestati. Što si je u tome da nam je najčešće najteže započeti neki posao, a tada već ide lakše. Zapišite svoje ciljeve i potrudite se da budu konkretni, mjerljivi, realni i vremenski određeni. Naprimjer, želim do kraja svibnja izgubiti 5 kila. Smislite male nagrade, rascijepkajte velike zadatke na manje. Sjetite se konačnog cilja kad izgubite motivaciju. Možete si zamisliti ili ispisati sliku vašeg uspjeha. A nemojte odustati ako ste propustili neki dogovoreni korak do cilja. Shvatite to kao malu prepreku i nastavite dalje. Kažu, kada postoji volja, pojavi se put i način. Želimo vam da za sve što vam se nađe na životnom putu, pronađete način da uspješno prebrodite. A naiđete li na prepreke, shvatite ih kao nužnu, ali savladivu dionicu na tom putovanju.